رمضان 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 يا حبيب رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. poštovani džemat. Sva hvala i zahvala pripada gospodaru svih svjetova. Njega veličamo, njega slavimo. Od njega pomoć i uputu i oprost za naše grijehe i prestupe tražimo. Koga Allah subhanahu wa ta'ala, zapazite dobro, o svoje milosti uputi na pravom putu, taj je od upućenih. I ne može takvo nikog da ga odvrati od njegovog puta. A koga Allah subhanahu wa ta'ala iz svoje pravednosti, zapazite pravednosti, ostavi nekog od svojih robova u zabludu da luta, takav neće moći naći upućivača. Da svi ustanemo, ne može da ga uputimo. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala pravedan. Doista najistinitiji govor je govor Allaha subhanahu wa ta'ala, Kur'an. Najbolja uputa je uputa Muhammeda alaihi salatu wassalam. Alaihi salatu wassalam. Sunnet. Najgore stvari u vjeri su novije stvari. Nove stvari su bidati, novotarije. Svaka novotarija je zabluda, svaka. Svaka zabluda vodi u džehennemsku vatru. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas uputi na ove prve dvije staze. Na Kur'an i na sunnet. Amin. Amin. Hoće li Kur'an i sunnet? Recite amin. Allah je barfi. A da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva ove treće staze, a to je bidat, novotarija. Draga braćo, sine i sestre, mi se nalazimo na samom kraju ovoga lijepog, odabranog kod Allaha subhanahu wa ta'ala mjeseca, mjesec Ramazan. Rekao nam je poslanik alejhi salatu vesselam u jednom hadisu da se dijela vrednuju, mjere se, vagaju se prema početku. Svaki početak svakog našeg dobrog ili lošeg dijela je šta? Nijet. Namjera. Pa ja sam si ubeđen duboko u sebe da ste svi vi dobar nijet imali kad ste bili na početku Ramazana. Da vjerujete u Allaha i da očekujete nagradu od gospodara si svjeto. Ovo je nijet za mjesec Ramazana. Što? Kaže nam poslanik alejhi salatu vesselam, ko bude ispostio mjesec Ramazana, slušajte lijepe vijesti od Muhammeda alejhi salatu vesselam, ko bude ispostio mjesec Ramazana, a ja vjerujem da ovdje svi mi postimo mjesec Ramazana, još sutra slovo. I vjerujući i nadajući se nagradi, gospodar će ga svi svjetova nagraditi. Znači, prek sutra, gospodar svih svjetova na dan Bajrama dijeli nagrade onima koji su njega obožavali ova tokom ovoga mjeseca i badet mu činili kako? Postom. Ali isto tako, Muhammed alejhi salatu vesselam u drugom hadisu nam kaže da ima još jedna druga mjera što se tiče dijela. A to je kako će dijela i da završe. Dijela se mjere, vagaju se i prema njihovim završnicama. Pa smo mi se nalazimo da naša dijela okončamo. Da mi naša dijela u mjesecu Ramazanu, prije svega post, pa i sve druge ibadete koje smo činili, da ih okončamo, da ih završimo. I mnogo je bitno da vidimo jesmo li to mi dobro proveli ova mjesec Ramazana. Pa molim svakog ko ima Allaha, pojedinačno, svakog brata, svaku svijetu, sestru, da pita sebe, nikog drugog, ne onoga do tebe, no do sebe. Da pita sebe, je li ova mjesec Ramazan koji je prošao, koji je protekao, je li on promijenio mene? Je li on mene poboljšao? Hoće li on ostaviti trak na mene ili neće? Jer sam ja, nakon ovoga mjesec dana, sam još sutra, bolji vjernik, što to znači bolji vjernik? Neće niko da sebe da kaže da je, ja, evo Allah, sad sam mašala. Nema takvog. Ko je pravi vjernik? Nego ima u svojoj praksi, prije ovoga mjeseca, neki ibadete više. Ima
zijade. Ili nema. Ako bude imao, blago se njemu. Hteo sam da se dotaknem do jedne teme. Mjesec Ramazana i mjesec Kur'ana. Ja sam duboko ubeđen u sebe da ste vi svi se družili u ovom mjesecu sa Allahovim govorom. Kao što malo pre rekao smo da je to najistinitiji govor. To je uputa za cijelo čovječanstvo. Nema ljepše instrukcije za jednog insana negoli od Kur'ana. Pa ja vjerujem da ste se vi svi družili sa Allahovom plemenitom knjigom. I to je mnogo lijepo, ali da znate, kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da svaki harf će gospodar svih svjetova nagraditi kari učača Kur'ana. 10 sevapa za jedan harf. Pa kaže, elif, la, mim, ne kažem da su 10 sevapa, nego elif 10, la, mi, 10 i mim 10, 30 sevapa. Pa najčešće mi završimo te hatme. A šta je ružno? Ružno je kad prođe mjesec Ramazan, pa se ta mushaf, pa se ta Kur'an stavi u peškir, pa se stavi u regal. 11 mjeseci ta mushaf, ta Kur'an vapi i traži da se uči i mi ga zapostavimo. Ružno je to. Gospodar svih svjetova nije samo gospodar u jednom mjesecu, nije samo u Ramazanu, nego je gospodar u svih 12 mjeseci. Nek to svako od nas znade. Mjesec Ramazan je samo imansko osvježenje, jedna odskočna daska da se malo pripremimo više, da se malo više, a gdje to mi putujemo? Mi putujemo svakog dana, svakog trenutka ka gospodaru svih svjetova. Svi se mi njemu vraćamo. Ali bitno je kako se ko njemu vraća. I zato ne mogu da dozvolimo da naši mushafi prek sutra odmah završu peškire. Ne, nego da ustanu u rukama još ko što su bili u tokom mjeseca Ramazana. Isto također, hteo bi, juče sam bio ovde prisustvovao na noćnom namazu, Allah da nagradi našeg hafiza, odnosno vašeg hafiza, koji vam je pokazao kako je to da se duže ostane na najbliže mjesto kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, najbliži si Allahu subhanahu wa ta'ala kada si na sešti. A naš je hafiz nas odučio kako to duže, da malo odužimo to druženje sa našim gospodarom svih svjetova i da smo njemu tad najbliži. E ove noćne namaze, braću, nema samo u mjesecu Ramazanu, nego ima i svih ovih drugih 11 mjeseci. Pa dozvoli da ti ostavi trak na tebe ova mjesec Ramazan. Dozvoli, a to ćeš pitat sebe poslije nekoliko mjeseci. Čitam li ja Kur'an? Klanjam li ja noćni namaz? Poslije par mjeseci. Ali nećete vi odgovarati. Ne, vaš jezik ne, no vaša djela. Vaša će djela da odgovore. Ako budeš čitao, ako budeš klanjao, ti si dobro, debelo je Ramazan ostavio na tebe trak. I ta neka šučura Allahu dok je živ. A ona samo koji jedva čeka mjesec Ramazan da padne Allahu na seždu na noćnom namazu, Boga mi nek se pita. Svaki od nas posebno. Isto hteo bi da napomenim post. Post ima i mimo Ramazana. Post ima i mimo Ramazana. Post ima svakog ponedeljka i četvrtka. Ja ne kažem da vi sad hajde svaki, no barem zakačite poneki. Što? Barem poneki. Da vidiš kako je to da postiš i mimo Ramazana. Da vidi tvoja duša, da vidi tvoje srce, da vidi tvoj iman, kako je to da se gospodaru svih svjetova posti i mimo Ramazana. Pa, draga sestro, znadi da je sevap, da se napravi iftar, ko sa što ste pravili. I tada se pravi mimo Ramazana. Da Allah nagradi sve naše sestre, majke, koje su bile na usluzi svima nama, koji su nam gradile te iftare, da je Allah obilato nagradi za to. Amin. Jeste vi jeli iftare ili niste?
Ja već sigur. Evo je samo još ovo, iskoristit ću priliku da ugrabim koji se vap na vaša leđa, a da vas ne zabolije leđa. Moguće? Kaže poslanik sa sveme u jednom hadisu, mjesec post, post u mjesecu Ramazanu jednako je odgovara na 10 mjeseci post. Mi smo sad postili kod 10 mjeseci u godinu. Ravno na 10 mjeseci. Malo pre rekao smo da je gospodar 12 mjeseci gospodar. Nije samo 10, nije samo 1. Pa nam ovaj milostivi, jedini, dostojni, zaslužni, živi i vječni, pruža priliku i ova 2 mjeseca, i ova 2 mjeseca da upotpunimo. Kako? 6 dana posta u mjesecu Ševalu. Tu je Ševal je šta mjesec odmah nakon Ramazana. Voljti da ih cepkaš, voljti sve odjedno. Isto ti je. Hoj jedan po jedan, ili hoj sve onaj, hoćeš na početku, dva, pa posljednje, pa hvataš ponedeljak, četvrtak, pa sve što može da se pohvata, pa bijele dane, sve to može da se nekako sklopi. Samo da upotpuniš svih 12 mjeseci. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ono što vam rekao da ću malo da zaradim te savapi na vaše leđa, da vas ne zabole leđa, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko god uputi jednog drugog čovjeka, insana, na dobro da učini, imaće nagradu, isto kao što ga ta učinio. A evo nemoj da se sekirate, neće se ništa oduzeti od vaše nagrade. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas upiše od onih koji su postali, postači. Da nas uvede na vrata Rejana, tamo ulaze samo postači. Hoćemo tamo ako Bog da. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala ko što nas je noćas ovdje sastavio, da nas sastavi u Džanetul Firdevs. Amin. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas sve nagrada.